Bok svima, dobrodošli u ženski svijet, ja sam Ana. A sada ću vam pokazati kako da napravite masku od meda i jabuke za lice, koja je jako dobra zato što lice čisti od akna i pora i ostavlja čistu i glatku kožu. Trebat će vam 5 žlica meda i jedna jabuka. Prvo ogulite jabuku. I sada tu oguljenu jabuku naribajte. Sada u naribanu jabuku dodajte 5 velikih žlica meda. I sada sve to promiješajte. Sada kada ste dobili ovakvu smjesu, tu smjesu nanesite na lice, naravno lice prije toga očistite, onda nanesite na lice, ostavite da djeluje 20 minuta, pa isperite mlakom vodom. Do sljedećeg gledanja, pozdrav!